Evo ga, tu se vozimo sad po onim san franciskanskim brdovitim ulicama koje idu gore dolje non stop i gdje se snimaju filmovi sa autima koji jure po zraku. Evo, ovdje se vidi iz priloženoga koji je to nagib i kako auto tu parkiraju. Ovo gledao će to smiješno vidjeti. Sve je ukošeno maksimalno. Ovdje gore zastaje ovo veliko brdo. Joj, pa kak to nevjerojatno, ja to još uvijek nemam ne vjerovati. Da se to tako vozi tu. Ovo je još veći nagib. Ovdje. Nevjerojatno, ali istinito. Ovo je ko na planinu da se penješ. Da. Ovdje kod ovog auta dobro, kao automatik pogona sve četiri, tako da nema problema sa penjanjem u brdo. Evo, skoro pa smo se spenjali na brdo. Ovo je San Francisco, je stvarno lud grad. Tu smo sad došli pogledati gdje je ta zavojita ulica. Ovo je interesantno, nevjerojatno. Kako se to tu vozi? Nevjerojatno. All right, no problem. Thank you.
Evo ga, tu smo na dnu Lombard ulice. Ovo je tak neobično da su to drame. Se ne ide ovim stanarima tu na živce, kaj non stop auti tak idu. Vidi što se za tu znamljuju. Tim svojim kotačom. Evo sad smo i mi dio ove ekipe koju se naslikava. Ovoga sad se mi vozimo po ovim ulicama. Koje su, gledaj, tu još ljudi imaju garaže, sve tu imaju ljudi. Bez problema, samo kaj je to tak, s brda, s dola, lijevo, desno, nevjerojatno. Dizajneru ove ulice svaka čast. Kak je on to zmislio, to su tak napravili zato kaj je s ove strane vjerojatno prevelik nagib, veći nekaj na onoj strani, pa onda su to tak iz sigurnosti napravili. Da se ide lijevo, desno. Gdje bi tu moj kamion s prikolicom 400 tona, tu ne bi on prešao nikak. Nevjerojatno. Sad moramo još jutro dođe samo poslikati s druge strane kad nam bude sunce za leđima. Jer sad slike ovdje nisu dobre. Evo, stigli smo do kraja. Da. Ovdje još uvijek nije kraj brda, sad smo pak na ravnoj cesti, na dol, pa ravno, pa dol, pa ravno, pa ko u američkom filmu. Idemo sad po ovoj cesti, tam dojdemo do onoga špičastoga tornja, idemo da vidimo i to. Sve ima tam gdje da se parkiramo, pa moramo tam onda malo lunjati i ovoga jesti neka i tak ćemo da vidimo. Kakvi su uvjeti za parkiranje? S obzirom da nisu baš predivni u ovom gradu. Evo nas 24.9. treći dan u San Francisco. Danas napuštamo San Francisco i idemo nazad prema sjeveru. Ovdje se nalazimo u ulici Lombard, koja je jako poznata ulica isto po ovim brdima gore dolje, kak idu ceste. Ovaj tam dio je ravan ko crta, ništa nema, a ovdje kad se penje na Rusko brdo, samo ide ovak onak. Baš veliki nagib. Nije jednostavno voziti auto ovdje. Pogotovo ovak je neka stara krama s lošim kupnogom i s ručnom. Taj ne spenja ovdje gore. Neobično lijepo, to su drame. Kak je ova vijugava cesta napravljena. Baš sad nema ni jednog auta od ozgora. Ajde, gdje su auti? A, stiže jedan.
Ovo je Lombard ulica na istočnoj strani brda. Šarenilo boja od kuća i od auta. I od mnoštva turista koji dođu ovu ulicu slikati i naslikavati. Ajde, auti, gdje ste? Ovo ima na 200 metri, a na 6-7 zavoja, gore-dolje, gore-dolje, lijevo-desno.